Ivane, vaš životni moto je disciplina. Je li je zapravo? Pa da, proces. Disciplina i nekakav konstantni rast, kao i sve što se dešava u prirodi, mora ostvariti rast da bi jednog dana imalo što veću bazu, da može padati dugo i da dugo može živjeti na osnovu tog rasta. Ne? Kako održavati disciplinu u ovom užurbanom svijetu u 21. stoljeću? Kako biti discipliniran? Da. Danas biti discipliniran je u principu fokus, isključivo fokus. Jako nas bombardiraju sa informacijama, sa proizvodima, sa željama, sa osjećajima. Zato što jedan ogroman tim stručnjaka radi na profitu. Kako povećati profit, kako amplificirati profit, na koji način prodati proizvod, na koji način da proizvod traje dulje. I tu, nažalost, mi ljudi smo najveće žrtve. Jer oni imaju tu prednost, a to je znanje. Tako da, protiv njihovog znanja jedino kako se mi možemo boriti je sa našim znanjem. A to je upravo taj nekakav rad na sebi i proces koji je cjeloživotan. Vi ste fizičar ili smjer? Elektrotehničar, da. Visoki napon. Izgradnja elektrana. I u kojem ste smjeru otišli? Otišao sam u smjeru fitnessa, odnosno sportskog treninga. I kad je neko napravljen za nešto, onda šta god da napraviš u životu, ako stvarno slušaš sebe, uvijek se vratiš prema onom izvoru. Da. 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 Kako izgleda jedan vaš radni dan? Moj radni dan izgleda skroz dobro. Prije nije bilo tako. Prije sam doživio... Radili u struci? Jesam. Radio sam za Ujedinjene narode na izradi vodiča i budućih vodiča za investitore za izgradnju elektrana na biomasu i solarnu energiju. I to je posao koji je meni odmah pokazao da ću čitav život morati raditi sa papirima, da ću čitav život morati komunicirati sa ljudima koji imaju malo znanja, jer je naš sustav u državi dosta spor i neuk, nažalost. Ali u svakom slučaju ono što se desilo je to da sam se ja vratio slučajno sasvim među tom, u taj sport i malo po malo razvilo se u to da smo mi napravili prvi sportski centar u regiji koji radi sa rekreativcima. Iz toga je izišlo i to da sada i educiram trenere i da treniramo vrhunske sportaše. I to je zapravo izvor svega, biomehaničko kretanje, spoj fizike i moga fakulteta sa sportom je jedan odličan način kako ja mogu sebe ostvariti. I kako izgleda vaš dan? Dobro sam onda to rekao. Ujutro se probudim, ja se budim između 4 i 5, bez sata, bez ičega, znači sam od sebe kad mi dođe ono vrijeme da se probudim. Nakon toga napravim nekakve vježbe disanja, nekakve vježbe za mozak, nakon toga jedem, obitelj tada se probudi, ulazimo u dan zajedno, oni svojim putem, ja svojim putem i navečer se ponovo spojimo i živimo nekako lijep i ugodan, ispunjen život. Na večer, tipa oko 5. Koliko vi trenirate dnevno? Napravim svako jutro nešto za sebe. Napravim, to bi ja rekao, održavanje tijela. Znači, napravim vježbe disanja kroz nekakve pokrete i ostale stvari koje prođem zapravo od stopala do vrha glave, uključujući i misli su u tome. Prođem nešto što ja zovem centriranje i fokusiranje. I onda na osnovu toga svaki dan se vratim onome izvornome ja, onome čemu jesam, i onda iz toga ulazim u dan. Ako napravim još nešto u toku dana, super, ali većinu vremena ne. To može biti nekakav sport ili kratko nešto s dečkima ili s nekim od klijenta i tako dalje. Ali generalno nemam plan. Ovo ujutro mi je jedini trening koji želim napraviti. Kako je došlo do toga da ste se baš specijalizirali nekako za nogometaše najviše? Njih je najviše. Imali smo mi tu puno sportaša. U Hrvatskoj pogotovo. Da, u Hrvatskoj nogomet u principu ide religija, nogomet, pa onda sve ostalo. I politika. I politika, naravno. Igrao sam nogomet dosta aktivno, imao sam profesionalni ugovor i nekako samo od sebe je došlo u tom smjeru da nogometaši su uvidjeli prednosti vježbi koje ja radim. Ja ne radim toliko intenzivno s utezima koliko radim više na motorici tijela i maksimalnoj produkciji kontrakcije kroz globna tijela. Što znači da nije evo ti vježba pa radi, nego daj molim te nauči koristiti svoje tijelo tako da možeš i napredovati kad budeš na svom treningu. Što je automatski mene stavilo u jednu dobru poziciju, jer na taj način moj nogometaš ima
puno više treninga nego što bi imao samo da sa mnom trenira na takav način.